došli u novi korner. Polako smo stigli do kraja ligaških natjecanja. Preostalo nam je saznati još pobjednike prve i druge županijske lige. Hoće li to biti Banjoli ili Ližnjan, Peruški ili Umag. A u drugom dijelu emisije posvetiti ćemo se Funtani i Jadranu te vidjeti tko će podići pehar na Drozini. Lijep pozdrav! Ljubitelji trećeligaškog nogometa ispratili su još jednu sezonu u skupini Zapad. Pomorac je iznenađujuće na svom terenu pobjedio Krk s 3-2 i tako osigurao ostanak u ligi. Gromničani i Rudar odigrali su zanimljivu utakmicu, a domaćin je ipak u konačnici osigurao pobjedu rezultatom 2-1. Nehaj je u Senju uzeo Jadranu vrijedne bodove, završilo je remijem 1-1. Novigrad je pak ugostio Vinodol i izgubio s 3-4, čime se Vinodol spasio iz padanja iz lige. Crikvenica je novi prvak, a to je potvrdila na svom terenu u susretu protiv Buja. Završilo je 2-0 za domaćina. Brodograditelji su u Puli pokerom u mreži Pazinke zaključili solidnu sezonu, a Cres je s visokih 7-1 gurnuo naprijed u zonu ispadanja. Konačna tablica izgleda ovako. Crikvenica je novi stari prvak s 56 bodova, Gromničan ima jedan manje, a Jadran je na trećem mjestu. Pazinka je uspjela sačuvati četvrto mjesto, a slijedi Krk na petom mjestu. Uljanik je sezonu završio na šestoj poziciji s 37 bodova, a Novigrad i Rudar imaju jedan manje te se nalaze na sedmom i osmom mjestu. Cres, Buje i Nehaj nalaze se na 9., 10. odnosno 11. mjestu, dok su posljednje tri ekipe Pomorac, Vinodol i Naprijed. Crikvenica je osvojila naslov, a drugoplasirana ekipa Grobničan zato je dala najboljeg strijelca u osobi Dražena Pilčića, koji je ove sezone zabio okruglih 20 golova. Na drugom mjestu Jadranov Ivetić, a slijedi Mašić iz Crikvenice te Macani Stepčić iz Rudara. Zadnje kolo, treće HNL Zapad, Uljanik koji je u Pulu dovelo odličnu ekipu Pazinke. Brodograditelji ove polusezone pišu vrlo dobre rezultate, pa je dojam da je šesto mjesto ipak loš plasman. Prvu zbiljnju šansu vidjeli smo u 8. minuti kada Uljanik prijeti preko Mateonija. Samo minutu kasnije, u listi zapaženih prilika na susretu, upisuje se i Prelčec. Igrala se 15. minuta kada Rosić zabija za vodstvo. Ništa nije mogao vratar Pazinke. Na 2-0 povećava Nikles u 29. minuti odličnim udarcem. Novo povećanje postavlja Radetić 7 minuta kasnije kada precizno gađa u mrežu Pazinke. Prelčec se pre kraj prvog poluvremena našao u dvije izgledne prilike. Prvo u 38. minuti kada lopta vara vratara Pazinke, ali na pravom je mjestu Žgomba koji čisti sa gol linije. No, kada ne može u ovoj situaciji, Prelčec može u 41. minuti kada postavlja konačnih Pazinka 0, Uljanik 4. Do kraja utakmice upisujemo još dvije šanse. Prvu onu od Niklesa, a zatim i Žgombe pred sami kraj susreta. Ovom pobjedom Uljanik je sezonu završio na šestoj poziciji, iako, budimo realni, momčad ima kapaciteta za puno veće dosege. S druge strane, Pazinka je s 41 bodom zacementirala četvrtu poziciju i tako sezonu privela kraju na vrlo uspješan način. Gromničan je svoju posljednju utakmicu odigrao protiv odlične ekipe iz Labina. Na svom terenu često upisuje pobjede, a tako je bilo i ovog puta. Već u 6. minuti prva šansa domaćina. Matković je pucao, no nedostajalo je ipak preciznosti da bi se ozbiljnije ugrozilo vrata gostiju. 20 minuta kasnije, a tko drugi nego najbolji strijelac Rudara, Ivan Macan, zabija za vodstvo gostiju. Krasan ubačaj, obrana Gromničana je bila na
Najbolju šansu domaćina vidimo u 45. minuti kada Pilčić snažno tuče, no nedovoljno dobro za izjednačenje. Drugo poluvrijeme bolje otvara domaćin i preko džokera s klupe Mateja Tešića zabija za 1-1 u 62. minuti. Još jedan igrač s klupe, Bosančić Franko, mogao je zabiti zgoditak 3 minute kasnije, no nije to bilo dovoljno precizno. Rudari su se povukli, a domaćini nastavili napadati. Bosančić je svoju drugu veliku šansu mogao iskoristiti u ovoj 75. minuti. A kada ne može Bosančić, može najbolji strijelac prvenstva, Dražen Pilčić, već u idućoj akciji. Bio je to 20. zgoditak napadača Grobničana. Do kraja utakmice izdvojili smo još jednu situaciju, onu u kojoj je Stepčić zaradio crveni karton i tako otklonio dvojbu o pobjedniku u ovom susretu. Grobničan je ovu sezonu zaključio na visokom drugom mjestu, odmah iza Crikvenice. S druge strane, Rudari su ispunili svoj cilj i sezonu završili na 8. poziciji. Zadnje kolo 4. lige skupine Rijeka potvrdilo je da se radi o rezultatski najzanimljivijoj ligi. Gospić je ugostio Rovinj i slavio s 4-2, dok je Mladost iz Važane sezonu okončala pobjedom na svom terenu protiv Borca 2-1. U Klani je nastradao Omišalj u domaćoj momčadi s 4-1. U Novalji je istoimeni klub dočekao posljednju ekipu prvenstva i završilo 1-1, a istim rezultatom je Medulin potvrdio status osvajača prvenstva u utakmici protiv drugoplasirane ekipe iz Kraljevice. Konačno, ekipa Stivolija odličnu sezonu završila je pobjedom od 3-1 protiv Lokomotive. Medulin je još u prošlom kolu osvojio naslov prvaka, a ova je sezona okončena na vrhu s 51 bodom. Kraljevica je na drugom mjestu s 46 bodova, a potom slijedi Gospić na trećem te Otočac na četvrtom mjestu. Momčad Velog Vrha ispunila je cilj konačnim plasmanom na 5. mjestu. Zanimljivo je reći da je konačna razlika između ekipa od 6. do 12. mjesta samo 7 bodova, što potvrđuje kvalitetu ove lige. Zadnja je ekipa Halubjana koja se oprašta od 4. HNL skupine Rijeka. Nagrada za najboljeg strijelca ove sezone ide Pičuljanu iz drugoplasirane Kraljevice, a slijedi ga Šarbini iz Omišlja. Na trećem mjestu je Ostović, a na četvrtom Franko. Pretposljednje 25. kolo prve županijske nogometne lige donijelo je puno uzbuđenja uz brojne golove. Palo ih je ukupno 33. Kolo je odigrano 28. svibnja, a u njemu je nastavak pozitivnog niza osigurao Montić pobjedom u gostima protiv Potpična rezultatom 0-2. Tri gola palo je na susretu Istre i Stara i Smoljanci Sloboda, slavili su gosti rezultatom 1-2. S druge strane, 2-1 završilo je u Štinjanu gdje Fontana nije uspjela kući donijeti 3 boda. Lider prvenstva osigurao je vrijednu pobjedu protiv Žminja s 4-1, dok i Vrsar s visokih 9-0 bio bolji od Rapca. Iskra i Omladinac odigrali su zanimljiv susret koji je u konačnici završio 2-1 za domaćina. Ližnjan je slavio u dvoboju protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela te tako zadržao korak za vodećom ekipom prvenstva. Banjole su na vrhu tablice sa 62 boda, što znači da u idućem kolu moraju osigurati najmanje jedan bod kako bi matematički osvojili naslov prvaka. Ližnjan morao ići na pobjedu jer ima 59 bodova. Fontana se nalazi na trećem mjestu s 51 bodom, jednim više od četvrte ekipe Smoljanci Sloboda. Slijede Žminji Iskra, između kojih je jedan bod razlike. Montić je proljetni dio prvenstva napravio značajan korak ka ostanku u ligi, a u takvoj situaciji sada se nalazi na 11. mjestu s 21 bodom. Posljednje tri ekipe su Jedinstvo Omladinac, Potpičan i Istra i Stara. Na vrhu liste strijelaca nalazi se Damjanić iz Žminja s 23 zgoditka, a slijedi Jelenić iz Ližnjana s 2 manje. Na trećem mjestu je Simeunović iz Banjola, a 2 gola manje postigli su Mišan i Žulić. Zadnje kolo je na rasporedu 3. i 4. lipnja. Prvi će na teren izaći dečki iz Fontane protiv posljednje momčadi prvenstva. Taj ćete dvoboj moći gledati u izravnom prijenosu na Sempre Quick Streams YouTube kanalu. Idući dan susreću se Vodnjanu, Montić i Lužnjan.
gosti moraju ići na pobjedu, ali domaćin je tvrd orah pa će biti zanimljivo pratiti ishod ovog dvoboja. U Rovinjskom selu mladost dočekuje Iskru, a u Nedeščini će snage odmjeriti jedinstvo Omladinac i Vrsar. Lider prvenstva po nove bodove ide u Rabac, dok će Istra iz Pule bodove pokušati otkinuti odličnoj ekipi Žminja. Konačno, Smoljanci Sloboda ovogodišnje prvenstvo zaključit će utakmicom protiv Potvična. Lider prvenstva svjestan je da mu Ližnjan puše za vratom, pa sada svaku utakmicu mora ići na pobjedu. U ovom je kolu nastradala ekipa iz Žminja, iako je bolje otvorila utakmicu. Križanac je na samom početku utakmice zabio nakon sjajnog utrčavanja u prostor, te potom primanja lopte u stilu najboljih evropskih napadača. U nastavku utakmice bilježimo dvije šanse Simunovića i to iz slobodnih udaraca. Prvo u 12. minuti, a potom i u 15. minuti. Treća šansa je za Simunovića bila sretna i to u 38. minuti, kada spomenuti igrač zabija nakon gužve u kaznenom prostoru. Do kraja poluvremena možemo upisati još jednu šansu, onu od Hrelje, no lopta je ipak prošla pored gola. Gol za 2-1 zabio je Ćosić u 60. minuti nakon visokog skoka u 16-tercu. Banjole su do idućeg gola čekale 18 minuta kada na scenu stupa odlični Salihović. Ništa nije mogao golman Žminja. Konačnih Banjole 4, Žmin 1 postavlja Andrija Šnur u 85. minuti preciznim udarcem u sami kut gola. Ovom pobjedom je ekipa iz Banjola zadržala vodstvo na tablici, a u idućem kolu dočekuje ih momčad iz Rapca. S druge strane, Žmin će s 5. mjesta na prvenstvenoj tablici sezonu završiti dvobojem protiv Istre iz Pule na domaćem terenu. Drugoplasirana momčad prve županijske nogometne lige nastavlja nizati odlične rezultate u nadi da će se ove godine ipak okititi titulom naslova prvaka. U ovom su kolu dočekali Mladost iz Rovinjskog sela i slavili s malo nogometnih 7-1. No, već u samom startu Mladost zabija preko Pošmuga u 3. minuti. Bila je to odlična akcija koju realizira spomenuti igrač nakon pravovremenog utrčavanja na drugu stativu. 2 minute kasnije, gol, ovog puta s druge strane, za izjednačenje rezultata. Strijelac Frane Jelenić odlično se snašao nakon odbijene lopte. Nisu se gosti niti oporavili od prethodnog gola, a Kontošić je odmah u idućoj akciji doveo svoju ekipu u vodstvo. Do kraja poluvremena domaćini su zabili još 4 gola. Prvo je Jelenić matirao golmana na gosti u 23. minuti preciznim udarcem, da bi potom Balde u 2 navrata osigurao nova 3 boda. Prvo u 37. minuti, a potom i 3 minute kasnije. Hat-trick Jelenića vidjeli smo pred kraj poluvremena u 42. minuti. Ništa nije mogao vratar gostiju. Konačnih Banjole 7, Žmin 1 postavlja ponovno Jelenić svojim 4. golom na utakmici. U idućem kolu domaćini idu na noge preporođenom Montiću, dok će Žmin gorak okus poraza pokušati isprati na svom terenu protiv Istre iz Pule. I druga županijska nogometna liga polako dolazi do svog kraja. Ovog vikenda odigrane su vrlo zanimljive utakmice sljedećih rezultata. Kanfanar je na svom terenu svladao Petroviju s 2-1, a Višnjanje su čelio snage s Kašteliru Labinci u susretu koji je završio podjelom bodova. Umag je nastavio odličan niz ove polusezone i s 5-1 ispratio sa svog terena ekipu Purisa. Momčad Arne Peruški imala je težak zadatak protiv Buzeta, a u konačnici je ipak kući odnijela sva 3 boda. Rezultat 0-1. Plomin i Štinjan odigrali su susret u kojem je palo čak 5 golova, jedan više je zabio Plomin i tako zadržao bodove na domaćem terenu. Dajle u gostima sladao Vambanom rezultatom 0-2, dok je Vodnjan bio uspješniji od Brtonigla Nova Vas s 3:0. Arne Peruški nalazi se na vrhu s 55 bodova, a 3 manje imaju ekipe Dajle i Umaga koje se nalaze na drugom, odnosno 3. mjestu. Kašteliru Labinci su na 4. mjestu s 5 bodova više od petoplasiranog Višnjana.
Sredinu tablice čine momčadi Vodnjana, Buzeta, Bartoniglo Nova Vas, Štinjana i Kanfanara. Posljednja ekipa je dalje Valbenon sa 15 bodova, koji je ovime postao putnik u niži rang natjecanja. Brombara je cijelo prvenstvo predvodio vrh liste strijelaca bez konkurencije, no to se u ovom kolu promijenilo, pa sada opasno prijeti dvojac Šistović Štinjana i Ješarević iz Umaga. Stoga sve moguće u zadnjem kolu, pa s nestrpljenjem očekujemo ovaj vikend kako bismo vidjeli tko će se okititi trofejem najboljeg strijelca prvenstva. Zadnje kolo odigrat će se 5. lipnja, a u njemu će se susresti iduće ekipe. Petrovija dočekuje Vodnjan na svom terenu, a Bartoniglo Nova Vas će ugostiti Valbanon. U Novigradu će Dajla sučeliti snage s Pominom, dok će Štinjan u Štinjanu dočekati Buzet. Derbi kola očekuje nas u Krnici, gdje se susreću Arne Peruški i Umag. Utakmica koja će dati konačan odgovor ko će postati prvak druge županijske nogometne lige. Sveti Petar u Šumi ugostit će dvoboj Purisa i Višnjana, te konačno sezonu će zatvoriti par Kaštelir Labinci i Kanfanar. Stadion Aldo Drozina u Puli i ove će godine ugostiti kremu Istarskog nogometnog kupa. Biće to susret dvije ponajbolje momčadi treće HNL Zapad, odnosno prve županijske lige. Dvoboj Davida i Golijata, Fontane i Jadrana, dvoboj dvojice fantastičnih trenera Dorčića i Šurana. Obje ekipe lovile su u prvenstvu prve pozicije koje bi ih odvele u viši rang natjecanja, no u konačnici i Jadran i Fontana završili su na trećem mjestu. Teška sezona za obje ekipe. Borba na dva fronta, onom prvenstvenom i onom u kupu, kulminirat će na poznatom pulskom stadionu. Put Fontane do finala bio je popločen trnjem, a počeo je pobjedom u osmini finala protiv treće ligaša iz Buja. Iduće kolo odvelo ih je na gostovanje u Banjole, gdje su protiv lidera prve županijske nogometne lige odigrali 1-1 u regularnom dijelu, a potom slavili u ruletu 11-teraca. Polufinale nije bilo ništa lakše. Na putu još jedan treći ligaš Pazinka i ponovno, nakon 2-2 u prvih 90 minuta, penali su ih odveli na noge današnjem protivniku iz Poreča. Fontani će ovo biti treći nastup u finalu Kupa Istre u kojem lovi svoj prvi naslov. Statistika je za ovu momčad neumoljiva. 2014. izgubili su od Novigrada s 0-2, da bi godinu dana kasnije slavio Jadran s 0-3. No, kada na klupi imate Vjekoslava Dorčića, koji je već nekoliko puta pokazao da zna igrati s klubovima iz višeg ranga, onda ekipu iz Fontane nikako ne smijete olako otpisati. S druge strane, momčad iz Poreča ulazi u svoje peto finale. Do sada su titulu prvaka odnijeli dva puta, i to 1997. pobjedom protiv Uljanika 4-3 i 2015. pobjedom protiv Fontane sa 0-3. Ovogodišnji put k finalu započeo je pobjedom u gostima na pulskom Tivoliju, gdje je stradao Veli Vrh s 1-5. Četvrtfinale je na Veli Jože dovelo Jadranu Labinski Rudar, a tu je domaćin slavio s 3-2. U polufinalu još jedan susret s treće ligašem, ovog puta su brodograditelji iz Pule odveli utakmicu u udarce s bijele točke, a tamo se Šuranova konjica pokazala mirnjom i tako se zasluženo plasirala u finale. Hoće li trofej pobjednika Istarskog kupa otići fantastičnoj ekipi Porečkog Jadrana ili će nevjerojatna timska kohezija iz Fontane i ovog puta pronaći lijek za svog suparnika, pogledajte uživo u prijenosu sa stadiona Aldo Drozina u Puli. Nalazimo se na utakmici finala Kupa Istarske županije. S nama jedno renomirano ime nekad sa prvoligaških terena, najviše u nastupima za sadašnjeg prvoligaša Istru 1961, a sada predsjednik Nogometnog saveza Istarske županije Darko Rajić Sudar. Pa evo, drago nam je da možemo baš s vama popričati pred ovo finale. Pa evo, recite nam vi dojmove općenito o ovom cijelom kup sistemu, ovom finalu i cjelokupnoj sezoni, kako ste vi zadovoljni u našoj Istri? Pa dobro, je ova jedna utakmica, kako kažu, šlag na kraju sezone. Imamo još jedno kolo
koja će za vikend biti, pa ćemo završiti taj za Zastor, znači na ovaj dio sezone. Evo danas imamo u finalu, imamo jednu trećeligašku ekipu, jednu županijskog prvoligaša, Jadrana i Fontanu. Znači u kupu vidimo da puno uvijek bude iznenađenje. Mislim danas vjerojatno po svim nekim problemima Jadran je favorit, normalno ima kvalitetniju ekipu, ali Fontana je već do sada pokazivala isto da je znala izbaciti ekipe iz višeg ranga. Ali gledajte, ovo je mislim za ove dvije ekipe na neki način i nagrada, jer jedna i druga ekipa će su se kvalificirale u pretkolo Hrvatskog nogometnog kupa, a normalno da svako od njih želi danas osvojiti kup nogometne staze Istarske županije i se nadam jednoj dobroj utakmici da svi uživaju i da bude stvarno jedan praznik nogometne staze županije. To su baš dva bratska kluba koji surađuju sa omladinskim pogonima i sigurno poznaju svi jedni druge i bit će sigurno zanimljiva ta borba. Koliko god je Fontana nekakav outsider, nekako prevelik je dosta pritisak na Jadranu s obzirom da su se do zadnje kola vjerovali da će osvojiti prvenstvo, a evo na kraju ga nisu osvojili i sad nekako ova utakmica je i pritisak i nagrada za njih. Pa dobro je, da, Jadran je bio, ajmo reći, dobar dio, skoro cijelu sezonu je bio na prvoj poziciji, malo su posustali na kraju sezone, ali ja se nadam kako sad stvari stoje sustav licenciranja, da je Jadran jedan od kandidata i zadovolja uvjete da bude iduće godine u jedinstvenoj trećoj ligi, bez obzira što je završio treći. To ćemo uskoro vidjeti za par dana, kada ima Hrvatski nogometni savez izvršni odbor sjednicu vezano oko tog licenciranja i napredovanja. Ja bih volio da to tako bude, ali ipak mislim da za istarski nogomet je dobro da je uz jednog prvoligaša, da imamo jednog, ako već nemamo drugoligaša, imamo jednog trećoligaša koji će biti normalno u jednoj jedinstvenoj trećoj ligi. Je, svakako je mi tokom emisije koju smo snimali u Poreču, uvjerili smo se kod Jadrana da se radi o jako ozbiljnoj ekipi i velikom projektu. Kako ste vi zadovoljni sa kvalitetom istarskog nogometa? Ajmo se prvo dotaknuti ovih ekipa koje igraju u trećoj i četvrtoj Hrvatskoj ligi i nekako se osjeća da se taj istarski nogomet diže. Pa je, evo kad mi pogledamo, konkretno gledamo trećoj ligi, mi imamo sigurno u prvi šest, znači gore nam je i Jadran, i Pazinka, i Novigrad, i Uljanik, u gorjem dijelu je tablice i mislim da je to je dobro, znači puno bolje, ajmo reći, nego prošle godine. Kad gledamo u četvrtoj ligi, naš klub je osvojio ligu, Medulin, još ovim prilikom im čestitam, stvarno su odigrali treneru Juriću, stvarno su odigrali jako majestralnu sezonu. I naši klubovi, i Rovinj, i Veli Vrh su u gornjem dijelu tablice, a u županijskoj ligi, evo Banjole, kako sad stvari stoje, su vodeće, vjerovatno, vidjet ćemo ako nego iznadio zadnje kolo, mi bi trebali biti prvi, ako je Ližnjan ovaj dio sezone odigrao fenomenalno i jako im se približio i mislim, još je otvoreno do kraja. Ali gledamo, mislim da je se, mislim ok, bilo je prijašnji god, dvije godine, malo je korona utjecala na sve to, ali mislim da ove godine se dosta digla kvaliteta i klubovi i puno se bolje igra, ali sad ćemo vidjeti još ova nova liga koja će nam doći, jedinstvena, pa ćemo vidjeti kako će se sad to sve razviti dalje, ali mislim da će se ova kvaliteta zadržati, da klubovi dalje da napreduju. Naravno, današnjoj lijepo utakmici posvetiti ćemo se i uživati u njoj. Veliki broj gledatelja imamo tu, puno je tu djece došlo i nekako je to nek spektakl je i samim igračima i cijeloj ovoj djeci i organizacijama oboje klubova da posjetiti jedan ovako stadion organiziran i lijep poput Drozine. Ipak Drozina spada u najljepše stadione u Hrvatskoj, možda nije velika kao i Maksimir i Poljud, ali sama ljepota i travnjaka i tribina i uređenosti, jako to je jedan lijep osjećaj za sve ove ljude. Pa je, da, mislim, gledali smo uvijek i znam i prije, gledali smo da finale se odigra u Drzini, možda je jednu godinu, sad zadnjih par godina nije, kad je bilo ono korona, bila smo situacija oko terena, imali smo renovaciju terena pa nije se igralo, ali ovo je nagrada za sve igrače, mislim da je svakome gušt igrati nakon terenu, stadion je sigurno jedan od ljepših u Hrvatskoj, nakon ono kako bi po meni u Hrvatskoj trebali biti stadion, osim normalno ovih velikih klubova koji imaju kapacitete koje im potrebno je za veće, mislim da klub kao Istra i ovi klubovi koji su, ajmo reći, u ovom dijelu gradove koji imaju pola, da ne treba veći stadion od ovoga. I ovo je jedan stadion koji još uvijek se nešto može doraditi, da je jedan lijep stadion i da se stvarno imamo i dobar teren i da se može uživati u nogometu. Naravno, ovo je nekako veličina idealna kada se igraju neki derbi i točno se onoliko napuni stadion da atmosfera bude savršena, dok već na stadion ima potpun Maksimira i Poljuda, da takav stadion ima Pula i da se skupi 7-8 tisuća ljudi, to nije onakav dojam, a ovako ipak kad se napuni Drozina, jako lijepo to izgleda. Pa evo i o Istri 1-9-6-1, kako ste vi vidjeli sezonu za njih?
Dobro, Istra, kad gledamo ovu sezonu, možda na tablici gledamo rezultatski, opet je bila 9. nije napredovala, ali je ovu sezonu sigurno ekipa Istre koja je ovu sezonu odradila, igrala puno kvaliteti, ljepši nogomet, kažem, bodovno, možda i na tablici nije napredovala, ali je u nogometnom smislu konkurentnija i bila je bolja i mislim da je puno, puno bolje je bilo nego što je bilo prijašnje godine. Ja se nadam, sad ćemo vidjeti kako će situacija biti, kako će se složiti ekipa za iduću godinu, ali uvijek mi želimo, ja imam osobno, uvijek želim da bi Istra da bude što bolje i da možda jednog dana gledamo isto prema gornjem delu tablice. Nije lako, to je uvijek o budžetu i sveme, ali gledajte, treba se uvijek nadati i mislim da Istra ima potencijala za tako nešto. Definitivno i možda se nadamo da ćemo u sljedećoj sezoni od 22 nogometaša koji će sad nastupiti u ovom finalu vidjeti barem jednog možda i u dresu Istre sljedeće sezone. Pa je, da, gledajte, uvijek ima interesantnih igrača i od treće ligi, ja znam kad sam bio i trener, uvijek je bilo toga, mada nije lako, veliki je razmak među treće i prve lige, zato je možda malo neki način da Istra nema drugoligaša i onda bi bilo to puno opet rang natjecanja kvalitetnije za napredovati igrače i tako, ali kažem, evo, i ovu sezonu, ovoj sezonu što je prošla, Istra je stvarno već i dosta mladih igrača angažirala, dala mi priliku i pokazalo se dobrim, evo, nadam se tom trendu ići dalje. Nadamo se i želimo sreću Istri i klubovima koji će upravo nastupiti u finalu. Hvala vam što ste baš vi podijelili s nama prave informacije za ovo finale i uživajte i vi, mi ćemo uživati u njemu i da bolje pobjede i da vidimo puno golova. Može, hvala vam. U utorak 31. svibnja se pred 500 gledatelja na kultnom stadionu Audodrozina odigrao dugo očekivani dvoboj ponajboljih momčadi njihovih liga. Porečki Jadran se nakon okončanja prvenstva na trećoj poziciji okrenuo borbi za naslov prvaka u kupu, dok je ugodno iznenađenje momčad Fontane dočekala spomenutog treće ligaša nakon zapaženih partija pod palicom odličnog stratega Vjekoslava Dorčića. Na terenu se odvijala prava borba, a Šuranova Konjica ipak se oduprila taktički sjajno postavljenom protivniku i osvojila svoj četvrti naslov prvaka u kupu Istre. Ulog nije mogao biti veći, a u takvoj situaciji prvi prijete plavo-bijeli preko Radmana. Udarac iz daljine, no lak je top jedna za Gianfranca na vratima Fontane. Nakon kratkog ispitivanja snaga, crveni su krenuli igrati svoju prepoznatljivu igru. Nekoliko kratkih dodavanja, kojima brzo dolaze do kaznenog prostora protivnika, a onda priprema za udarac igrača iz drugog plana. U ovoj situaciji tražili su igrači Fontane igranje rukom gostujućeg igrača, no glavni sudac utakmice na to samo odmahuje rukom. Sličnu situaciju gledamo i u 34. minuti, no ovog puta igrači u crvenim dresovima ništa ne prepuštaju slučaju. Porečani loše reagiraju nakon udarca iz kuta, a to koristi snalažljivi Prenc koji krade loptu i majstorski podvaljuje za Tomića. 1-0 za Fontanu. Na poluvremenu utakmice, Nogometni savez Županije Istarske upriličio je dodjelu nagrada za najbolje igrače po ligama. U svakom klubu glasovali su trener i kapetan seniorske momčadi po principu 5 bodova najboljem, 3 boda drugom najboljem, te 1 bod trećem najboljem pojedincu. Time smo došli do sljedećih rezultata. Prva županijska nogometna liga, Robert Vjatović iz NK Istra Pula. Prvo pozdrav svima, htio bih se zahvaliti svima koji su glasali, kapitenima, trenerima i dobra sezona iza nas, s obzirom na kojoj smo poziciji, imali smo više ambicija, malo da budemo u gornjem dijelu tabele, ali tako kako je uhvatilo nas je neki niz puno ozlijeđenih igrača bolesnih, ali sve u svemu dobra sezona i htio bih reći jedno da ovo nisam samo ja, nego svaki član naše ekipe je zaslužan za to, od stručnog stožera, od trenera Crljenice i Steve Dabića do predsjednika Beraka i eto, zahvaljujem i njima i svim mojim igračima. Hvala i sretno dalje. Nogometni klub Dajla iz druge županijske nogometne lige dao je najboljeg igrača u osobi Nikole Totića. Prelazimo na treću županijsku nogometnu ligu Jug, u kojoj je najboljim igračem proglašen Arijan Agaj iz prvaka Marčane, a u skupini Sjever tu je titulu uzeo Patrik Pasar iz Momjana. Ove godine podijelila se i nagrada za fair play. Taj čas pripala Paolu Ritoši iz Vižinade, koji je u 60. minuti utakmice protiv Livade kod vodstva domaćina 1-0 dao do znanja glavnom sucu da je priznat nepostojeći zgoditak.
Ovaj fair potez igrača Vižinade prepoznala i Komisija za fair play Nogometnog saveza Županije Istarske, koja je odlučila igraču Paolu Ritoši dodijeliti nagradu za fair play za natjecateljsku sezonu 2021-2022. Nakon 15-minutnog odmora iz slačionice izlazi neka potpuno druga ekipa, ona koju smo navikli gledati na trećeligaškim terenima. Visoki pritisak Jadrana od čak 5 igrača urodio je plodom u 47. minuti kada Radman nakon odlične lopte u prostor pada u 16-tercu domaćina, a Pejkunović pokazuje na bijelu točku. Gianfranco pogađa stranu, ali Ivan Artarvan ne dopušta novo iznenađenje i dovodi svoju momčadu rezultatski egal. Što znači dobar vratar vidimo u 57. minuti. Niti dva udarca u istoj akciji nisu bila dovoljna za novu promjenu na semaforu. Pokušavali su redom Lepinjica s 2 metra udaljenosti te Artarvan s 18 metara, ali vrata Fontane bila su dobrano zaključena. A onda, 10 minuta kasnije, potpuni preokret u režiji Lepinjice Ivetića. Malo nogometna akcija i ulazak u prostor za 2-1. Mogli su gosti i zapečatiti sudbinu Fontane na ovoj utakmici u 70. minuti preko Bernobića, no požutvorni Matošević sprečava izgledan zgoditak. Tijek ostatka utakmice preokrenuo je kapetan Sumić drugim žutim kartonom na sredini terena. Od tog trenutka Fontana je sve karte bacila u napad, a Jadran i jedva čekao kraj utakmice. I tko zna kako bi završila utakmica da su crveni iskoristili ovu priliku u 92. minuti. Do kraja susreta Dorčić je potjerao sve igrače u napad, što iskusni trećeligaš koristi i preko slavom vožnje Lepinjice postavlja konačnih Fontana 1, Jadran Poreč 3. Oliver, dobar dan. Šlag na kraju odlične sezone. Pa da, možemo, s ovim možemo reći odlične sezone. Svi znamo da je to mogla biti malo bolja sezona za nas. Bilo je teško ući ovu utakmicu nakon što smo ispustili to prvo mjesto u prvenstvu. Ali evo, pretpostavili smo da će biti teško, ne ovoliko teško, ali evo, uvijek je lijepo završiti s trofejem, tako da stvarno čestitke dečkima i protivniku na kraju krajeva, bilo je gušt igrat, pobjedili smo i sad slijedi fešta pa odmah. Fontana se pokazala kao tvrda ekipa, jeste očekivali ovako tešku utakmicu? Pa, kao što sam rekao, znao sam da znali smo, to jest da će biti teško, ali ovo je baš bilo, oni su, igra se ne na utakmicu, oni su znali kako nas mogu umrtviti, imali su te neke svoje prilike, jedna je ušla, tako da stvarno svakim čast odigrali su odlično, tako da, eto. Čestitam još jednom, pozdrav. Dalibore, dobar dan, čestitke još jednom, jeste očekivali ovako tvrdu utakmicu sa jednim županijskim prvoligašem? Pa iskreno, evo, iskreno, malo sam se nadao jer znamo i tu trenera Dorčića i kako radi i na, o, i tu i kako ima ekipu. Znao sam da neće biti laka utakmica tu, bez obzira tu, što su oni niže ligaš od nas, su niže za dvije lige. Evo, danas bih stvarno to pohvalio za angažman, za htjenje, rano su poveli tu i evo izdržali su tu koliko su imali snage, evo i evo opet tu čestitam evo za trud i za sve što danas su napravili u finalu. Prvo poluvrijeme malo ste slabije ušli u utakmicu, dobili ste taj nezgodni gol. Što ste rekli igračima na poluvremenu na odmoru? Ha je, evo, bio sam jako ljut na vremenu, dečke se nisu ničega to pridržavali onoga čega smo se dogovorili u sesionici prije utakmice, nismo bili agresivni, nismo bili tehnički dobri, jednostavno sa ekipa je bilo dosta loše i nije nas bilo nigdje tu i hvala Bogu da nismo još tu primili koji gol jer bi se onda vjerojatno teško vratili drugo polovrijeme. Hvala lijepa i čestitke na osvojenom titulu.
tvrda utakmica iza vas, ali odigrali ste odlično, mislim da možete biti ponosni na sebe i svoje igrače. Definitivno, šteta, da. Dali smo sve od sebe. Mi smo ušli ovdje otvoreno garda, nismo se došli ni braniti, niti smo se došli tu povući. Dali smo sve od sebe, nažalost. Prvo poluvrijeme smo odigrali odlično, drugo poluvrijeme presjekao nas je taj penal gdje su bile situacije prije toga sumnjive. Možda je trebao svirati faul, možda nije. Nažalost, tako je ispalo i eto, žalosni smo definitivno. Ali dali smo sve od sebe, tako da idemo dalje, imamo još jednu utakmicu u prvenstvu i to je to. Odlično, hvala. Fontana je pokazala da će svakoj ekipi biti trn u oku i da plasman u finale nikako nije slučajan. Ukoliko se ovakva momčad održi i iduću sezonu, s pravom možemo očekivati nove, atraktivne utakmice. Jadran je pak u vitrinu stavio još jedan trofej, ukupno četvrti u Kupu Istre. Sezona je za njih, unatoč neispunjenju cilja osvajanja prvenstva, ipak spašena osvajanjem kupa. Veli Jože ponovno ima svog prvaka. Ubačaj, obrana Grobničana je bila na... Ruka je bila! Dragi gledatelji, stigli smo i do kraja predzadnje epizode Kornjera za ovu sezonu. Jadran je podignuo pehar na Drozini, a Banjole i Peruški su napravili još jedan korak ka tituli. A vi nemojte zaboraviti glasiti za Gol tjedna, te lajkati, šerati i zapratiti našu stranicu. Vidimo se!